gospodo, neka joj je sa srećom! Prije godinu dana slavilo se u stožeru HDZ-a. Hrvatska je dobila prvu ženu predsjednicu. U neizvjesnoj utrci Kolinda Grabar-Kitarović, bivšeg predsjednika Ivu Josipovića, kojeg je podržao tada vladajući SDP, pobjedila je za blizu 32.000 glasova. Posao nas čeka, ne sutra, nego večeras. Jedno od glavnih obećanja bila je selidba ureda u skromniju rezidenciju. Ne odustajemo od toga, od preseljenja u Visoku, to ću uporno tražiti. Zatraženo je i dobila od vlade Zorana Milanovića, ali ured s Pantovčaka nije preselila. U kampanji je najavljivala i smanjenje proračuna ureda te broja zaposlenika. Josipovićev ured imao je 142 zaposlena, Grabar-Kitarović dva manje. Proračun ureda iznosio je 5,3 milijuna eura, smanjen je za 5%, odnosno 260 tisuća eura. Na naše upite o najavljenim i za sada neispunjenim predizbornim obećanjima, iz ureda predsjednice nisu odgovorili. Oporbeni SDP se ocjenjuje kao obmanu birača, dok šef HDZ-a Tomislav Karamarko rad predsjednice smatra pozitivnim. Ova vlada nas je upropastila naše odnose sa svima. Milanović nas je sa svima posvađao i da nije bilo predsjednice Republike, ona jedina održavala, rekao bih, tu mrežu dobrih odnosa. Predsjednik Tuđman je obećao Hrvatsku kao zemlju blagostanja. Ona je postala zemlja blagostanja samo za 200 odabranih HDZ-ovskih obitelji. Onda je Sanader ponudio svoju jamstvenu karticu zato da bi obmanuo birače i da bi dobio izbore, da bi dobio vlast, samo u jednu svrhu, da ih opljačka. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je treća u nizu koja je dala niz obećanja od kojih nijedno nije ispunila. A na rad ureda predsjednice u protekloj godini politički analitičar Žarko Puhovski ima nekoliko zamjerki. Među glavnima je početni odnos prema regiji. Prvo je bilo nasuprot Josipoviću da će ona kao predsjednica okrenuti Hrvatsku od regiona. Region je u desnom žargonu Hrvatskoj psovka neke vrsti, dakle od bivše Jugoslavije ka zapadu. I onda je u svom prvom posjetu u Berlinu doslovce od njemačkog predsjednika i od gospođe Merkel dobila domaću zadaću da se bavi regijom i završila time da bude zadovoljna, barem trenutno završila time da bude zadovoljna što je zovu kraljicom Balkana. Neka mimohod krene! Za Puhovskog neprimjerena je, kaže, fasciniranost vojskom. Izuzevši vojnu paradu u Zagrebu uz posjete vojarnama, tu su i brojna poziranja s oružjem. Posljednjem za vrijeme posjeta SAD-u, što kaže nije u skladu sa funkcijom koju obavlja. To je po mom sudu nešto što ona mora promijeniti, ona se mora okrenuti tomu da bude predsjednica civilne Hrvatske. Pred Kolindom Grabar-Kitarović su još 4 godine mandata, tijekom kojeg bi mogla i doktorirati. Krajem prošle godine upisala je doktorski studij na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Ivan Čorkalo, Al Jazeera, Zagreb.